Planinarski križni put okupio je 100-tinjak mladih u Dračevcu Zadarskom, mjestu koje je još u doba Turaka hrabro odoljevalo napadima i bilo prva crta obrane u Domovinskom ratu. Rekli smo, ajmo živjeti pastoral. Pastoral je ipak neka srž svega, ajmo onda i tu krenuti i na taj način okupljati mlade. U molitvi zahvaliti Gospodinu za sve ono što smo dobili iz njegove ruke, i za slobodu naravno, za svoj narod, ali moliti da mladi koji danas krenu na ovaj križni put doista budu i znakom budućeg života onog svjedočanstva koje nas Isus Krist uči u Evanđelju. Mi smo pripremili ovaj planinarski križni put sa ciljem da ljudima posvijestimo, znači, samo ovo područje koji sam značaj koji ovo ima i zato se nalazimo ovdje baš na vrlo bitnom dijelu gdje je obranjen Zadar, Bogu hvala, i tako krećemo se, znači, cijelim tim putem gdje je dosta hrvatske krvi proliveno i evo u Starom gradu, Vrani, Viteškom, Papinskom, tamo završavamo. 2 dana, od jutra do zalaska sunca, molitva i zahvalnost. Rado sam došao da ispratim. One će ići ovim putem kuda su se odvijale te najžešće borbe naših branitelja, pa na neki način, rekao bi, povezat će muku Kristovu sa mukom naših ljudi i na taj način, evo, u duhu sudjelovati i Bogu zahvaliti za dar slobode. Drago mi je što smo se našli sa mladima, drago mi je da su to mladi većinom iz cijele Hrvatske, ne samo iz Zadra. Kroz tu hodnu ćemo proći kroz neka mista i malo ćemo kroz misli te događaje obnoviti. Ured za pastoral mladih već godinama u Korizmi organizira susrete mladih u kojima dublje promišljaju vjeru. Ovo je 2. godina kako se održava planinarski križni put. Tu imam prijatelja još iz vremena faksa, pa prošle godine smo išli na PKP na Ugljan, prošli smo tako neke krajeve Hrvatske koje nismo do sad znali, malo smo upoznali, a s druge strane smo doživjeli jedno prelijepo, bogato iskustvo u duhovnom smislu. Koliko križ god muka i tuga, ipak križ nije sve. Nakon križa dolazi uskrsnuće, dolazi život. Koracima s križem u ruci vratili su se u burnu prošlost, zahvalili za sadašnjost i molili Gospodina da ih i u budućnosti vodi i jača u vjeri.